Aj, dakle, sve nove emisije Sport nedjeljom i to veliki, veliki broj, 13. sezone, ti ćeš kazati koji je broj. Dobrodošli poštovani gledatelji, naši prijatelji iz Hrvatskog dragovoljca bit će s nama tijekom, vjerujemo, zanimljivih 90 najsportskih hrvatskih minuta u kojima će prevladavati nogomet i Tina. Tako je, lijep pozdrav tebi Ante, poštovani gledatelji, lijep pozdrav i vama. 564. izdanje, 13. sezona. Kad je kiša, mi radimo. Kad je sunce, mi radimo. Tako je. Kad ljudi spavaju, mi radimo. Glavna tema je nogomet i moram napomenuti za ženski dio publike da ostanu s nama. Imamo najizgodnijeg gosta u povijesti sporta nedjeljom. To je kazao Ante. To sam ja rekao. Da. Da je najizgodniji sportaš, ali vidjet ćete ga vrlo brzo. A da nije Cristiano Ronaldo. Tako je. Zato ostanite s nama. O kome je riječ, saznat ćete u Headu. Slijedi Head. Odličnu sportsku priču vam i ove nedjelje donosimo. Nogomet u centralnoj poziciji, a sve u smiraj dana koji donosi vrhunac nogomete sezone u Hrvatskoj, finale kupa između Dinama i Rijeke. Uveli smo VAR, otišao Bruno Marić, Hajduk se ojačava na svim razinama, ali kraj jedne znači planiranje sljedeće sezone, a u njoj može biti u nekim razredima nogometa ponekih preinaka sustava. A o svemu nabrojenom ćemo s našim top gostima. Ilija Lončarević, nogometni trener. Goran Lacković, nogometni instruktor i član stručne komisije HNS-a. Bivši nogometaš, sada zastupnik za iste, Ivica Vrdoljak. Nogometaši Varaždina novi su prvoligaši. Kako je bilo u baroknom gradu nakon pobjede nad Šibenikom, samo u najgledanijoj sportskoj emisiji imat ćete mogućnost osjetiti kakvom smo spektaklu nazočili. Košarkaši Cedevite u majstorici polufinala na Višnjiku u super dramatičnoj utakmici pobijedili Zadar, plasirali se u finale prvenstva Hrvatske gdje čeka Cibona. U gimnastičkim minutama ćemo s Mario Možnikom, a bit će riječi o zdravlju u ovom izdanju Sporta nedjeljom. Uglavnom, i ovoga puta imamo sjajnih priča. Budite s nama i uživajte s nama uz prvi sportski show u Hrvatskoj. Dobro nam došli, poštovani gledatelji, emisija Sport nedjeljom. U dobrom ritmu nastavljamo onako vruće teme, dobre teme, vjerujemo intrigantne teme, ali ne onako kao što bi intriga sama po sebi govorila, nego zaista pričamo otvoreno o dobrim i onim manje dobrim stvarima hrvatskog sporta. Dobre da pohvalimo, one manje dobre da naglasimo i da ih u nekoj od sljedećih okuka i ispravimo, da budemo svi sretni i zadovoljni s našim sportom. Nakon serijala košarci, sada je red naš nogome došao. Razlog jednostavan, finale kupa Hrvatske, svečanost, vrh piramide, kažemo to tako, u Puli između Dinama i Rijeke, ali i kad završi jedna sezona i kada se spuste zastori, onda obično krenu opcije, planovi i programi za sljedeću sezonu, a mi smo onda prvi. Sport nedjeljom je tu sa sjajnim gostima. Tina, uvijek drago vidjeti našeg Ilije Lončarevića, nogometnog trenera. Ilija, lijep pozdrav, dobro došli. Dobar dan, Paul. Ivica Vrdoljak, jedan od najzgodnijih nogometaša, to je moja konstatacija, vidit ćemo šta će ti nakazati do kraja emisije. Nekada igraš Dinama, Zagreba, evo koji je na ovom mjestu gdje je, Legije iz Varšave, reprezentativac, hvala ti lijepa na dolasku. Dobar dan svima, lijepi pozdrav. Goran Lacković, volio bi da smo se malo više družili u jednom periodu kad si bio pomoćnik Nike Kovača u stručnom stožeru, ali uvijek je lijepo razgovarati sa profesorom nogometa, kažemo tako, instruktorom Zagrebačkog nogometnog saveza. Gorane, hvala lijepo na dolasku. Dobar dan želim svima. I ono što je najvažnije, za početak imamo jedan zaista kratak uvodni prilog koji će nas uvesti u stvari u teme koje ćemo pokušati, vjerujem, uspješno dotaknuti kroz sljedeći 40 minuta. Svibanj mjesec već polako tradicionalno donosi na svim razinama najintrigantnije momente nogometne vještine. Kruni se prvak, a za pobjednika kupa uvijek se nekako posebno spremamo nadajući se spektaklu, utakmici u kojoj ne nužno ide sve po špagi. Isto tako predstavljena je nova tehnološka revolucija u analizama i odlukama u nogometu, taj famozni VAR. Predstavio ga je Bruno Marić i niti 24 sata poslije Marić podnio neopoziv ostavku na voditelja, kažemo tako, ovog resora koji bi trebao zaživjeti u proljeće sljedeće godine na travnjacima HNL-a. Dojam se stekao dok je predsjednik saveza Davor Šuker odsutan da je žezlo vođenja saveza preuzeo Marijan Kustić, kad eto i on u međuvremenu dobio uvjetnu kaznu. Istina, zbog prekršaja koji se može dogoditi zaista bilo kobe od nas sudionika u prometu. Splitski Hajduk se organizacijski i rukovodstveno pojačao, no pojačava Splitski Brod i Gas, čitajte uvjete po kojima bi reprezentacija trebala doći igrati u Split. HNS za sada udovoljava Hajduku. Ne možemo se oteti dojmu da je upravo Bruno Marić bio na listi za odstrel splitskog kluba kao jedan od uvjeta. Znači li to da je sada sve spremno za poljudski vatreni ples ili Hajduk ide dalje?
Netko će reći uz politiku, možda i prema Šukeru. Kad je ova kombinacija u igri sport i politika, sve je moguće. No nešto se pita i postojeće ljude u savezu. Uglavnom, u predvečerje ponovno okupljanja vatrenih, ljudi u našem nogometnom savezu najavljuju i određene u skoroj budućnosti reorganizacije natjecanja po ligama. Posebno tu mislimo na treći razred našeg nogometa. Kao umjesto idealnih triju liga, trebala bi uvodno biti natjecateljska sezona s pet trećih liga, da bi to sve kulminiralo nakon svojenosti filtera u jednu jedinstvenu treću, gotovo pa i profi ligu. Puno već sada nabrojanih tema, sjajna studijska ekipa sigurno će dati adekvatne odgovore za najbolju sportsku publiku. Sporta nedjeljom. Evo ga, dobrodošli nazad, poštovani gledatelji, emisija rednog broja 564, 13. sezona. Već smo najavili naše goste, a red je onda da krenemo sa zaista najiskusnijih hrvatskih nogometnih trenera. Ilija, kraj sezone polako, Dinamo prvak, ostaje nam taj kup koji je u Puli. On je uvijek jedna utakmica, moguće jedno iznenađenje. Kako ćemo vidjeti taj slet nogometa u Puli? Kako ga vi očekujete, dočekujete? Pa evo, već ste na neki način rekli sami ocjenu finala kupa, to je bez obzira uvjetno rečeno razliku u kvaliteti, odnosno u moći momčadi Dinama i Rijeke ovog trenutka. Jedna je utakmica i u jednoj utakmici može, ponovo ponavljam, uvjetno rečeno slabiji protivnik pobijediti. To ne bi bilo nikako čudo. Prognoze, možemo prognozirati i reći da Dinamo ima više šanse s obzirom da je pokazao da jača momčad i tako dalje u toku prvenstva, ali jedna utakmica, ja ne bi tu davao nekakve velike šanse u smislu razlike da je to 100% sigurno, jer 100% sigurno ga nema. Tako da smatram i nadam se da će biti jedna prava utakmica, da bude pravo finala. Kako vidiš ovu završnicu prvenstva? Kako si vidio Dinamo, svoj Dinamo i evo uoči ovog finala kupa protiv Rijeke? Što može možda Rijeka ponuditi protiv Dinamo u toj jednoj utakmici? Ima li Bišća nekakav čarobni štapić? Pa evo ovako, ima sam priliku još u Poljskoj, ajmo reći, puno bolje upoznati Nenada Bjelicu koji je uzeo Leh Poznan na zadnjem mjestu u tom trenutku i doveo ga u toj istoj sezoni, ajmo reći, do zadnjeg kola da se bori za naslov prvaka i do finala kupa koje je, ajmo reći, nezasluženo izgubio. Isto tu se vidjelo od Nenada veliki, ajmo reći, potencijal trenerski što je dokazao u ovoj sezoni sa Dinamom Zagreb. I stvarno napravio je odličnu priču, odličan rezultat i najbitnije što je publika konačno zadovoljna. I još samo da se dotaknem ovog glavnog pitanja finala kupa Igora Bišćana. Poznavajući tako samo Igora Bišćana, on je perfekcionist i mislim da će sve napraviti za tu utakmicu da podredi da Rijeka uzme taj trofej. S obzirom na šta je kroz cijelu sezonu Dinamo pokazao, Dinamo je sigurno favorit, ali neću isključiti mogućnost kažem, poznavajući Igora Bišćana, njegova asistenta Antu Tomića i sve. Jer to su... Samo možda jedan, sad kad već govorimo, kad imaš mikrofon u rukama, što je sa našom legijom, ali ne ovom tvojom legijom, nego legijom naših inozemnih igrača Hrvata koji igraju u legiji, šta je s njima? Antolić je bio tamo, Eduardo da Silva je bio nekad tamo, o Romeu Jozaku i kompletno ovo trenerskoj ekipi koja je nakon toga bila, nećemo ni govoriti, jel? Pa evo sad trenutno, još ikoga tamo. Jedino trenutno su sada Domagoj Antolić i Sandro Kulenović, Kulenović. Od naših u Legiji iz Varšave. Evo ostalo je to još jedno kolo, malo su zakomplicirali, ne ovise više o sebi, imaju dva boda minusa u odnosu na Pjas Gljivice. Neće biti zadovoljstva u Poljskoj kad Legija pa nije prva. Izgleda da neće, da. Ali kažem, još jedno kolo je ostalo, teoretska šansa postoji. Ali imate sve, vi u Poljskoj imate sve, imate stadione, mi toga nemamo pa smo ljubomorni, nećemo više o tome razgovarati, šalim se. Goran Vlacković, dugi niz godina u nogometu. I kruna za sada trenerske karijere bilo je i sudjelovanje u stručnom stožeru Nike Kovača u reprezentaciji, sada instruktor mlađih kategorija. Imali smo prilike vidjeti u Istri tradicionalni kamp Zagrebačkog nogometnog saveza koji okupi zaista jednu plejadu mladih igrača iz raznih klubova, ali ja moram pitati, zašto nema Hajduka? Zašto na takvim u stvari turnirima
Nekako mi nedostaje, bez obzira što je tu i jak inozemni klubovi i tako dalje, ali i atraktivno sve super izgleda, ali hoćemo Hajduka doživjeti jednog dana? Hoćemo, ja se nadam već sljedeće godine. Ovaj dio što govorite o turnirima, znači javio se i organizirao se jedan veliki broj turnira na splitskom području, pa je vjerojatno Hajduku bilo lakše doći tamo nego do putova do Medule. Znači, dobro. Međutim, kako širimo taj turnir, očekujemo i da ćemo sa Hajdukom dogovoriti da bude dio turnira da nam pojača konkurenciju, apsolutno. Vrlo važan stav, podsjećamo poštovani gledatelji, Zagrebački nogometni savez koji broji zaista veliki broj klubova, negdje, koliko vas ima, 70-ak klubova? Recimo, da. Da, pa ako pomnožimo, negdje smo to brojali, pa jedno 14.000 igrača bi se negdje profukturirao od svih dobnih kategorija, ako rečemo da svaki klub ima 200 polaznika i tako dalje. Zagrebački nogometni savez dobio novog čelnog čovjeka, Tomislava Svetinu, kompletno novo rukovodstvo, kažemo tako. Vidim već po ovim društvenim mrežama, dosta ste aktivni, znači neke stvari se mijenjaju. Pa dobro, mlađi ljudi donose nešto novo u smislu svega. Mi koji radimo već dugi niz godina u Zagrebačkom nogometnom savezu, radimo svoj posao normalno. Naravno da nam je malo bliži gospodin Svetina i po godinama i generacijski. Tako da zajednički, eto, radimo korak po korak, idemo naprijed. Pratit ćemo pozorno rad Zagrebačkog nogometnog saveza. Ovo je bio samo jedan kratki uvod, onako predstavljanje svakog od naših gostiju sa nekim svojom sportskom poslovnom redom. Kratki predah uz 2 minute reklama, vraćamo se u studiju, onda idemo zaista onako one prave teme. Pozivamo vas u novootvoreni KTC Trgovački centar u Karlovcu. Uz bogatu ponudu u supermarketu, sve za poljoprivredu potražite u širokoj paleti proizvoda u KTC Poljoljekarni. Uživajte u velikom izboru toplih jela, a la carte ponudi ili cateringu našeg restorana koji je kapacitetom do 400 sjedećih mjesta pogodan za organizaciju svadbenih i drugih svečanosti. Kako bi naša usluga bila potpuna, za vas je tu i suvremena benzinska postaja. Posjetite nas na adresi Senjska 118 na Švarči i uvjerite se u široki asortiman i povoljne cijene. Vaš KTC. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Mi smo generacija C i evo u što vjerujemo. Hoćemo na vi ili na ti? Ajmo na C. Slobodni od predrasuda, govorimo sve jezike, ne sramimo se osjećaja, kažemo nedostaješ, oprosti, volim te i ja tebe. Dijelimo radost, slavimo mladost, osmije se osježava, duh se a život odžava. Se dijeli, ajmo na C. CD Vita, opus generacije C. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP. Više od struje. Ovo je Tromso, Norveška, gdje polarna noć traje približno 2 mjeseca. A ovo je obitelj Larsen u njihovoj Opel Astri. Vraćaju se kući nakon popodnevne kupovine. 15 je sati i potpuni mrak. Hvala ti Tromso što si omogućio našim naprednim LED Matrix svjetlima da zabljesnu punim sjajem. Opel Astra. Opel, rođen u Njemačkoj, stvoren za sve. Iskoristite proljetne uštede na svim modelima i 0% kamate. Uključili ste se poštovani gledatelji u program Sporta nedjeljom. Tema je nogomet. Gospodine Ilija, evo sezona već je pred krajem. Kako bi karakterizirali igru Dinama? Kolege iz Maxa su napravile intervju sa Otom Barićom gdje Oto Barić kaže Bjelica ima rezultat, ali igru baš i ne. Je li to dobra izjava? Pa teško je sada to komentirati ovako sa 2-3 rečenice. E, voli ona postavi pitanje ovako. Nije jednostavno odgovoriti na pitanje da li igru Dinamo nema, s obzirom da je napravio, reklo bi se, i igru i rezultate u Europi, reklo bi se, značajne utakmice.
dobre utakmice, profesionalno odrađene u taktičkom smislu, u kojem god hoćete, u momčadskom. I sa osnova toga je teško sada baš reći da momčad nema igru. Malo mi je izjava, ako je to tako baš rečeno, to rečenicom nisam pročitao, malo je prenaglašeno, reklo bi se kritički. Ali kako je u nogometnom biti su rezultati? Pa nije stvar u tome. Šta mi očekujemo da možemo napraviti što se igre tiče. Ima momčadi koji imaju rezultat, a po našem ukusu igra nije zadovoljavajuća jer nema puno golova, jer nema efektnih akcija, jer nema neke ljepote koje mi tražimo i tako dalje. Mi moramo shvatiti gdje mi igramo i kako igramo. Ne možemo izaći iz ovoga prostora u kojem jesmo. Dinamo i dalje igra na stadionu koji je, neću ponavljati uopće šta je, ali igra prvenstvene utakmice pred 1000-2 ljudi. Pa ja nisam baš siguran da trener bilo kakav, da je svjetsko čudo, da može uvijek motivirati tako svoje igrače da lete po terenu pred 500 ljudi ili pred 1000 ljudi. Zašto je to tako, Ilija? Dobro, kad ste sve spomenuli, loše vrijeme. Apsolutno. Onda idemo na infrastrukturu koju smo u emisiji Sport Nedjeljom milion puta govorili da Zagreb zaslužuje nogometni stadion. Zašto Nikola Moro mora izjaviti, ljudi, možete slobodno doći, znam da je loše vrijeme, ali možete doći pogledati utakmicu. Da, ali ne mogu ljudi slobodno doći, bilo bi više ljudi, bilo bi 5000 ljudi, ne bi bilo 2, bilo bi 5. Ali to je nedovoljno za Dinamo. To je nedovoljno. Da je stadion pokriven, bilo bi možda 6, nema veze, ali nedovoljno je. Pa rezultat je to našeg grada u nogometu od 90. godina pa dalje, nema tu puno priče. Da. Ja osobno sam upozoravao 90. godina i na stručnoj komisiji i u medijima i tako dalje da ćemo ostati bez publike ako nastavimo raditi na način na koji smo radili. Šta sad to znači, da ne objašnjavam i ne lamentiram tu šta znači to raditi na koji smo radili. To je i odnosi u nogometu i suđenje i ovo i ono i svašta što se tu dogodilo. Jedna generalna percepcija javnosti, jel tako? Koja je takva kakva je. Pa jasno, da. Da. Tina, mi imamo našeg rukama, partnera Semark. Tako je, ja u svojim rukama imam jedan veliki poklon. Za gledatelja koji na našoj Facebook stranici... Taman za ljeto, za ovo... Taman za utakmicu, evo, za srijedu, za kup. Za gledat. Da igraju dame, kad muškarci gledaju, bilo bi super, ili obrnuto. Ali dobro, sad hvala Sema, naravno, se neka naši gledatelji participiraju kroz emisiju, kroz našu Facebook stranicu. Ivice, evo ovo je što je sad kazao Ilija Lončarević. Poljska nema taj problem. Velika je zemlja. Sve je to apsolutno jasno. Dakle, ne možemo se usporediti, ali ako je nešto za Poljsku 25.000 ili 30.000 standard, zašto kod nas nije u milijunskom gradu, kažemo to tako, standard 4-5 tisuća? Što vi nogometaši, ja te još uvijek doživljavam kao nogometaša prije svega, kad pričate i ti mladi dečki, Dinamovci ili Riječani ili Hajduk nema jedini taj problem, ili Osjećani, kada naprave dobar rezultat, oni praktički slave sa roditeljima ili širom publikom. Jučer kad je Dinamo, odnosno prije koji dan, otvorio fan shop, onako vidiš te igrače koji su sretni kad dođe malo više ljudi, a bilo je više prolaznika, namjernika, naravno, na otvaranju toga fan shopa. Zašto je to tako? Pa iskreno teško mi je reći, ali ovdje se slažem sa gospodinom Ilijom da se i riješi možda pitanje stadiona, da se napravi nekakav novi opet, ja mislim da se to ne bi dovelo do toga da bi bio pun stadion. Jer sad nalazimo izgovore u infrastrukturi, u lošem vremenu, u ovom. Da se napravi stadion novi, sigurno bi cijene ulaznica morale malo skočiti. A bi vam bila skupe ulaznice. I uvijek bi se tražio nekakav izgovor. Mislim da je problem dugo, puno, puno dublji. Možda i u ovom što gospodin Ilija... U odnosima. U odnosima. Ali sigurno je jedan dublji problem, jer ne mogu vjerovati ove godine isto kad je Dinamo stvarno igrao važne utakmice protiv Benfike, mislim jednu prije između, da su bile Osijek i Rijeka baš poslije njih. Mm-hmm. Znači na te europske dolazi, opet neću reći da je bio krcat, bio je pun, ali opet je bilo na rubovima onako malih mjesta gdje nije bilo popunjeno i onda nakon 3 dana dolazi 5-6 tisuća. Znači
nismo nagradili, baš ovo što je Moro rekao, znači kad dolazi neko strani, znači ispadamo da gledamo više te strane klubove nego naše dečke koji su nam omogućili dolazati. To su fancy navijači, ovaj, Tina, nešto si htjela reći? Sjećaš se kad je bio Good Johnson ovdje, kad smo radili intervju sa njim, igrač UC Chelsea, pa kad je rekao, mislim da smo bili na Maksimiru utakmica, isto je bila Dinamo Rijeka, i rekao je, ne mogu vjerovati, to su vaši prvoligaši, borba za prvo mjesto i tako malo ljudi. Da, Good Johnson kad je bio radili su tu priču, stvarno je bilo onaj, njemu nejasno da govorim, pa na Islandu mi se čini da ima više ljudi kad igraju prvi i drugi. Ali Goran, evo sad da uključimo malo i Zagreb, onako malo više, Zagrebu trebaju i nova igrališta. Zagrebu treba, ne samo Zagrebu, nego i cijeloj Hrvatskoj. Zagrebu treba stadion. Koliko Zagrebački nogometni savez, vidjeli smo da Tomislav Svetina, apsolutno predsjednik saveza, zagovara jednu takvu priču oko poboljšanja infrastrukture. Misliš da bi se bar nešto malo pokrenulo da imamo taj stadion ovdje u Zagrebu? Jer opet druge strane, kad kažemo utakmica i košarkaška između CDVite i Zadra, kad se nešto događa, pun će biti Višnjika, ali do prije dva dana niko nije u Zadru valjao i govorili su ajmo u Jazine, jer onako će se skupiti nekih 200 ili 300 ljudi. Izvolite. Pa prvo ovo bih napomenuo što su i naši gosti rekli, da to su osnovni problemi zašto nema publike. Da, siguran sam da bi jedan stadion dobar u gradu Zagrebu, da bi neke stvari promijenio. Da li bi riješio stvari? Mislim da je pitanje malo dublje. Prvo ću ovo se osvrnuti. Grad Zagreb je što se tiče uvjeta za treniranje djece u gradu Zagrebu u zadnjih 10 godina učinio puno. Uh-huh. Puno umjetnih trava je niklo i tako dalje. Znači, uvjeti za treniranje su se drastično poboljšali u glavnim klubovima, a i ne samo u glavnim klubovima, u gradu Zagrebu. Što se tiče gledalca, smatram da bi svaki klub i grad i društvo trebalo uložiti na odgoj gledatelja i mislim da u tom smjeru bi se trebalo ići, znači kako dobiti ljude na stadion. Znači, sve te negativnosti koje su se dešavale u zadnjih 10 godina ili možda više u nogometu su doprinijele do toga da mi nismo sigurni niti da li bi dobri stadioni i ne znam što, da li bi doveli publiku. Po meni su odnosi, osjećaj za nogomet, vrlo često sam u zadnje vrijeme sam na utakmicama u Bundesligi, gdje mislim da je druga Bundesliga, šesta liga po gledanosti, ako sam dobro pročitao novinama u Europi, znači jedna tradicija, jedna neizvjesnost u prvenstvu, dobri uvjeti, to je jedan doživljaj za ljude koji tamo odlaze na stadion vikendom, znači cijele obitelji koje odlaze bez sukoba navijača, znači vrlo sigurno, znači ljudi drže tradiciju i nogomet je vrlo, vrlo popularan. Traži se karta više. Da. Ilija, evo sad u nastavno na onaj naš uvodni prilog, pa da idemo onda redom. Ako je, govorimo o potrebi odgoja i znači približavanja kluba navijačima, preodgajanju igrača, preodgajanju razmišljanju ili kako bi klub po njima trebao funkcionirati. Dakle, ta jedna sinergija. Imamo našu Lokomotivu koja sjajno radi kategorijama, ali nema navijača i nije ona jedina. Rekli smo i Osijek koji je stalno tu negdje gore, kuburi sa navijačima i tako dalje, i Rijeka ima isti taj problem, osim Hajduka. Hoće li ovaj najavljeni VAR, koji je najavljen za proljeće sljedeće sezone, maknuti tu sumnju koja je stalno negdje naglašena da naši suci sude na ovaj ili onaj način, da je suspekcija prisutna kao jedna aura iznad našeg nogometa, i u krajnjoj liniji, pa da otvorimo malo još žešće temu, je malo čudno bilo da je predstavio Bruno Marić VAR, a onda 24 sata poslije toga kaže idemo pomiriti sjever-jug. Pa, ovo je sad malo za mene, ja to ne znam na normalan način komentirati. Aj, pokušat ćemo onda. Prvo, VAR neće riješiti ništa, jer za mene naši suci u zadnje vrijeme prvu ligu sude korektno. Nemam tu ja nekakvih, ono što ja gledam, uglavnom na televiziji, nemam nekakve velike primjedbe. Dešavaju se greške, s obzirom da su sporadične i da su rijetke, znači da su vjerojatno i slučajne u većini slučajeva. VAR će to riješiti neke slučajeve, negdje će možda napraviti zavrzlamu i dilemu da li je dobro riješio ili nije riješio. Ali ja jesam za to, to uopće nije to upitno. Za implementaciju, dobro. Nije to upitno. Što se tiče ovoga problema, ovo je problem dublji. Ovo više nije problem, kao što nogomet, naivan je onaj koji smatra da nogomet može biti bez politike. Isto tako je naivan onaj koji smatra da u nogometu
i u ostalom dijelu društva i tako dalje, da ne utječe i naša politika i cijelo stanje društva od početka rata pa na ovam. Mm-hmm. Ili od završetka rata, kako god hoćete, meni sve jedno. Ali ide od prvog hrvatskog prvenstva. Od prvog hrvatskog prvenstva ide. Jer nismo dosljedni. Mi smo u prvom hrvatskom prvenstvu, to se vi ne sjećate, bio je Goran, igrač, je u tome bio i sudjelovao nešto. Je četvrto, peto kolo bio donesen kodeks ponašanja učesnika u prvenstvu, znači trenera, igrača i tako dalje, sudaca i šta ja znam i tako dalje. Kodeks su porušili prvi trener Hajduka i trener Dinama, nisu bili kažnjeni i Bog zdravo, nema više. I od toga kreće, mislim, nemamo šta dalje razgovarati, jel? Tako da uzeo sam to samo kao primjer. Ja se sjećam toga, sam bio učesnik toga, sudjelovao sam u tome i tako dalje, sjećam se toga. Na to su nadovezuju sve druge stvari. Jel, počevši od promjena imena Dinamo u Haš građanski, pa promjena u Kroaciju, pa mislim da sad ne nabrajamo tako dalje. To su traume koje ostaju u ljudima, ljudi sa tim traumama odgajaju svoju djecu i mi danas djecu nemamo prave navijače kluba. Mm-hmm. Jel? Mi nemamo prave navijače kluba, mi imamo djecu koje, evo djeca koje tu sjede, ili djeca iz bilo kojeg zagrebačkog kluba ili hrvatskog kluba, oni se bave nogometom zato što vole nogomet, apsolutno, tu nema nikakve dileme, ali imaju naglašeno svoje ambicije. Jel? Nisu klubski toliko zadojeni, to je najveći problem. Mali klubova, ne samo Dinama ili šta ja znam, jel? Mali klubova koji bi, kad imaju svoju djecu, svoje junore, pionire i tako dalje, to bi trebali biti navijači kluba. Jasno. Jel? Ja ih teško osjećam da je to baš tako. Jel? Na neku prisilu bi trebalo ići. Znači, mi nismo uspjeli odgojiti svoj vlastiti, oprostite na izrazu, proizvod, da bude ne samo ovaj, kao takav, da bude, da donese nekakav našu dobit, nego da bude normalno nastavak svega ovoga što se radi. Nastavak tradicije tako, koja da je. Bude, da bude... na koju, da sudjeluju u svom životu dalje u tome svemu. Mi to jednostavno nismo uspjeli. I onda dugoročno, kako su se te stvari akumulirale kroz, ako sad govorimo isključivo o našem, ne samo sportu, nego govorimo direktno o nogometu, onda naravno dolazimo do toga da, evo, da ne pobjegnemo ipak sa ovog intrigantnoga. Slobodno se možete uključiti, jedan i drugi, ne moram vas ja prozivati. A je li malo baš čudno da Bruno Marić, koji je nekoliko puta dok je bio i kroz emisiju naglašavao da je zaista, ako je pogriješio, da nije bila nikakva namjera na štetu Hajduka, evo konkretno, da prezentira svima VAR cijeloj Hrvatskoj, a poslije toga 24 sata kaže dajemo ostavku. I onda zaista u dnevnom sportskom tisku da nogometni sudac kojeg iznimno poštujem njegov, ali je meni apsurdno da govorimo da sudac spaja sjever i jug, dakle stvara se mir, sjever, a ko s kim ratuje? Ja nisam primijetio neko s kim ratuje Ivice. Pa kažem, nisam toliko upućen u sve to što se dešavalo. Dobro, ali imaš neki svoj stav da, o tome. Kažem, ne bi toliko komentirao taj dio, jer u ovih zadnjih, ajmo reći, 10 godina Dinamo je skočio kvalitetom i glupo je nekakve, jedino eto što je Rijeka uzela taj jedan naslov i prije. Dobro, Dinamo je dominanta, to nije, ali nije sporo. Tamo se osporavalo i tražilo izlike na suce. Mislim, ajde, kad smo već dotakli Hajduk, nisu problem suci niti Dinamo. Znamo da sad će se jasno vidjeti sudački previdi koji su bili, poput onoga gola Hasančića 99. godine. Mislim da je sad 20 godina od onog poništenog gola koji je u stvari bio čisti gol i Rijeka bi tad već imala druga titula. Takvih situacija da neće biti. Gospodin Ilija rekao jednu dobru stvar, znači, a to je da suđenje u prvoj HNL se drastično poboljšalo. Mm-hmm. A za to je prije ovog vara što dolazi ste vi i vaše kolege iz raznih televizija koji radite jaku analitiku koju radite i jednostavno, znači, cijela Hrvatska to gleda. Znači, to je stvar koja se poboljšala, znači koja je unaprijedila i koja je... Znači, sucima više nije sve jedno. Tako je, nije ne samo sucima, nego igračima, nego trenerima, znači sve se snima. Znači, sve se snima i sve se vidi. To je jedna stvar. Pozdravljam VAR,
mislim da će biti grešaka, mislim da će biti problema dok se i naše gledateljstvo ne navikne, ali apsolutno jedna pravednija stvar, znači koja će doprinijeti sigurno jednom dijelom popularizacije nogometa. Neće rješavati ove stvari, ali da, ako idemo korak po korak, mislim da je VAR prava stvar. Mm-hmm. Ne bih komentirao onu prvu stvar koju ste rekli, jer jednostavno možda ni niko od nas nije niti upoznat sa ostavkama ili nekim stvarima. Dobro, ali ajmo onda ovako. Nema nikakve tajne da, Ilija, da hrvatski nogometni klub Hajduk ima svoje zahtjeve prema Hrvatskom nogometnom savezu. Uvjete nekakve zbog koje bi trebala reprezentacija doći u Split, mislim utakmica s Mađarskom, iako je naš prijatelj Mario Carević već najavio da je to gotova stvar. Dakle, nisam možda trebao to reći tad je izjavio, ali ja se nadam da uopće deplasirano je govoriti ili reprezentacija treba Splitu i Split treba reprezentaciju, ali ovaj, i sigurno je jedan od uvjeta Hajduka u onome tajnom sastanku sa Marijanom Kustićem bio i Bruno Marić. Jedno tako možemo to iščitati. Pa ja bih se samo osvrnio možda na komentare poslije. Poslije te ostavke, kao što ste vi malo prije rekli u pitanju jednom, ko tu s kim ratuje. Jel, ko, a meni nije jasno, ko to treba miriti 2019. godine, Sjever Jug? Problem ste, apsolutno, vi mediji, to je sigurno. Mislim, vi ste mediji isto, jel, nemojte se ljutiti, ali... Ovaj, jel vi naglašavate i već ste uvjerili hrvatski narod na neki način ga isotonizirati, oprostite na riječi, na toj riječi, na toj kvalifikaciji, da je rat sjevera i juga. Ako je hrvatski narod na tako niskom stupnju razmišljanja, odnosno shvaćanja da tri čovjeka u Hajduku i tri čovjeka u Dinamu i tri čovjeka u Savezu Hrvatskom zarate sjever i jug, oprostite, mislim da nas se prilično vređa. Mi hrvatski narod nismo baš na tom niskom stupnju, tako, da se mi ratujemo. Ja nisam nikad osjetio rat. Ja sam vodio i Dinamo i druge hrvatske klubove u Splitu i protiv Hajduka i izvan Splita i u Splitu i tako dalje. Ja nikad nisam osjetio rat. Uh-huh. Osjetio sam samo u prvoj utakmici protiv Hajduka na Poljudu, ali to zbilja bio rat. To je bilo ratno vrijeme. Uh-huh. I onda sam imao incident koji nema veze sa tim, ima veze samo sa tim vremenom i koji je završio tako kako je završio bez ikakvih posljedica. Nikad poslije ja kao trener Dinama nisam imao problem sa Torcidom. Ne razumijem zašto bi sada imao problem, zašto bi sada mi ratovali, zbog čega ratujemo. I zato mi smeta izjava od našeg izbornika Dalića, koji se zahvaljuje Bruni Mariću na tome da je on sada spojio sjever i jug. Šta ima spaja? Mislim, ne razumijem. Da. Ja osobno, ako je to bio uvjet, ja prihvaćam odluku od Brune Marića, ali ne prihvaćam da je razloge zbog koje je ta odluka donešena. Jel to ne prihvaćamo? Jel to znači da je čista ucjena? Ako je čista ucjena, onda oprostite, onda je tu onda neko pobrko lončiće. Onda mi nemamo, kao što Goran kaže, mi nemamo šta to komentirati jer ne znamo. Da. Nemamo pojma. Jel? Da, ali u svakom slučaju ne možemo se oteti dojmu da Hajduk radi svoj vrstan pritisak na Hrvatski nogometni savez. Ma u sredu je, pa oni vjerojatno imaju svoje razloge, ja ne zbog govorim. Zbog svojih razloga, neću, naravno. Pa nećemo ni komentirati, zašto bi mi komentirali kad nemam pojma. Na koncu oni su iznijeli neke argumente, neke nisu. Niko Bruno Marića nije ni spomenuo, jel? A zapravo se samo priča o tome sada. Ne priča se sada o sastanku previše saveza i predstavnika Hajduka, nek se priča o ostavci Brune Marića. Ilija, sada kao trener koji nakon toliko dugo vremena ima prilike raditi baš onoj našoj po onoj bazi, onom fundusu hrvatskog nogometa, radite u trećeligašu, zagrebačkom trećeligašu, Hašku, starom trećeligašu i starom klubu. Susrećete se sa brojnim problemima. Kraj jedne natjecateljske sezone znači ujedno početak nove i najava svih nekih novih događanja koje bi se trebale u strukturi odigravanja liga mijenjati. Najava je, naravno, liga prva ostaje takva kakva je. Druga liga nam je problem. Negdje u prapovijesti smo razmišljali da bi ta druga liga trebala biti razvojna liga i da bi ona trebala gurati kvalitetan kadar u prvu ligu. Sada i u drugoj ligi imamo razno raznih, neću reći i služenih igrača, ali ima dosta starih igrača. Treća liga je sada na nivou 3 natjecateljske segmenta. Najava je 5. Kao budućnost jedne filtracije da bi se napravila piramida, prva liga, jedna prva liga, jedna druga liga i jedna treća liga.
Pa po toj logici bi sa 5 trebalo skočiti na jedno 6-7, pa onda se vraćati nazad polako ili kako. Ne znam, tako je najava. Evo, čućemo, imamo tu instruktora Zagrebačkog nogometnog saveza. Ne razumijem, nisam Goran možda je vjerojatno u strukturama tamo stalno, ja nisam već dugo godina, pa nemam informacije kako su došli do toga uopće. Nemam, imam informacije da je neko iz neke grupe trećeg liga zahtijevao tako nešto, pa se to onda donela odluka da ide se na u 5 grupa, jel? Druga odluka koja je odmah donešena je da za godinu dana bude jedna grupa, pa ta odluka jedna sa drugom je, ne razumijem ih zapravo kako su povezane, ne razumijem intenciju, ne razumijem plan, ne znam šta je, to zapravo zbilja ne razumijem. Ili Gorane, znaš ti možda koja je intencija? Da, znam. Moram reći da sam uz funkciju koju obnašam, da sam i član stručne komisije Hrvatskog nogometnog saveza. E, kad smo već kod toga, oprosti, ko je još uz tebe član stručne komisije? Da sad nekog ne izostavim. Ali od prilike, evo samo, koliko vas ima? Zdravko Marić, instruktor iz Splita, Miro Uljan, Kulešević i gospodin Prišćan, kao predsjednik, član izvršnog odbora HNS-a, mislim da sam izostavio nekoga. Dobro. Uz to su uvijek na sastancima prisutni i ostali, ali... Okej, okay, sad ne sve u redu, znači ima vas. Moram se ograditi, ovdje nisam kao član stručne komisije HNS-a, tako da ću iznašati nekako svoje mišljenje, ali recimo da ću možda upoznat sa ovim dijelom što je rekao gospodin Ilija, možda što se ne zna. Dobro. Naime, u jednom dijelu, u očito dopuštenom roku, je netko sa sadašnje koje su tri treće lige, prošle godine kažem, iz razloga, ne znam kojega, financijskih razloga, nedovoljan broj igrača, klubova, sa područja Sjevera i sa područja središta Osijek, donio nekakvu odluku uz podršku još određenog središta da se sa postojeće tri treće lige ide na 5. Uh-huh. U međuvremenu se i vodstvo, to je stručna komisija Hrvatskog nogometnog saveza na svojim zasjedanjima, znači nam je to doneseno kao gotov prijedlog. Znači, uh-huh, ja smatramo, bar kod mene u Zagrebačkom nogometnom savezu gdje sam djelatnik, stručna komisija je ispod izvršnog odbora vrlo jako tijelo koje se štuje i koje je sastavljeno ljudi iz struke koji, uh-huh, mogu nešto reći i naravno ovo što je vrlo bitno u sustavu natjecanja. Ovdje se to desilo na neki način vrlo brzo i mi iz stručne komisije nismo mogli reagirati. U novim sastancima koje smo imali, bili smo, sastajali se, razmjenjivali mišljenja sa drugim ljudima iz Hrvatske i tako dalje i došli do toga da smatramo da je to jedna jako velika pogreška sa tri otići na 5 trećih liga. Dobro. To je da svako središte, jer Hrvatska je sačinjena od 5 središta, uh-huh, da svako središte ima svoju treću ligu, jer to je evidentno vodi u jednu totalno, neću reći amaterizaciju, nije problem amaterizacije, nego kvalitete nogometa. Dobro. Znači treća liga, znači to je vrlo, to će biti vrlo nizak nivo nogometa. Okay. Da se ne ureknem, neka bude dobro, ajde, u redu. I onda na osnovu toga smo gledali kako da neke stvari učinimo u budućnost, smatrajući da je to netko donio. Na tu odluku više nismo mogli utjecati. Na ovu odluku da bude ali sa ovom odlukom, znači, od koju smo se iskonzultirali, da bi išla jedna jedinstvena treća liga, možda bi podigli neke zaspale centre u Hrvatskoj, podigli neke tradicionalno dobre nogometne škole. U toj lizi, znači, vidjet ćemo što će budućnost donijest ako ona zaživi. Znači, tu bi vjerojatno i lokalne samouprave trebali podmetnuti malo više leđa, HNS-u, nekim dijelovima i tako dalje, ali smatramo, znači, da bi takva jedna liga ipak doprinjela ovo što ste rekli, popuni druge lige, popuni prve lige i tako dalje. Mm-hmm. Sa tim igračima. Dobro. Ilija? Ova odluka na 5 liga, to je nelogičnost tolika da ja mislim da ju niko ne može objasniti. Ne može ju niko razumno objasniti ljudima da kaže to je razlog je to. A odluka da se ide na jednu ligu je možda čak i teža odluka, jer mi nemamo preduvjete da idemo na profesionalizaciju trećeg ranga natjecanja, a to je zapravo profesionalizacija. Naša druga liga nije profesionalizirana kako treba, a da ne govorimo o trećem, mi nemamo preduvjete za to. I ovo što sada, da odmah kažem svoje mišljenje do kraja, ovo što sad imamo ove tri grupe, to je jedino adekvatno natjecanje u trećem rangu koje sada može postojati u Hrvatskoj. Ali, da se konačno posvetimo pravilnicima i licencama i tako dalje i da se toga počnemo čvrsto držati. Što zašto će licencama? Pa zato što u ligu ulaze klubovi koji nemaju ni
običnije normalne uvjete da budu u trećem rangu natjecanja. Treći rang natjecanja bi trebalo po, koliko se ja sjećam, po Hrvatskom nogometnom savezu biti natjecanje najpodobnije za razvoj mladih igrača. Uh-huh. Ajde mi sad recite kako jedno selo, ajde i Slavonije, nema veze, koji ima 200 kuća ili ne znam koliko, nemaju ni pionire, ni juniore, ni kadete, kako može igrati treći rang natjecanja? Nemaju ni svojih igrača, nemaju ni mladih, ni starih, ni nikakvih nemaju, imaju samo izvana. Nemaju svoga domicila, nemaju svoj stadion. Idu igrati A mi sad recite kako možemo dozvoliti uopće u Hrvatskoj, izostavimo Zagreb koji mora imati nekakav gradski stadion, da li je to Krančević ili nešto, da igraju klubovi, nećemo napraviti 5 stadiona za drugu ligaše, prvu ligaše i tako, nema veze. Ali govorimo o drugim klubima, nemamo publike. Pa kako ćemo imati publiku još ako sada recimo Dubrava ide u drugu ligu, ja želim da ide Dubrava u drugu ligu, nema problema, ali kako će imati publiku ako ide u Kustošiju igrati, licencirana je Kustošija za stadion, jer Dubrava nema uvjeta za sada. Mislim, ne možemo dozvoliti klubovima ako nemaju uvjete, stadion, terene i tako dalje, da idu u rang više ako ne zadovoljavaju te uvjete, da bi privremeno dobivali licencu i tako dalje, to se oduži i od toga nema ništa. To su najosnovnije stvari. Kad to počnemo raditi, na tome raditi, onda ćemo napraviti nekakav pomak. Na promjenu sistema natjecanja nećemo napraviti ništa. Ali stojite li vi kod toga da ova druga liga se nije pokazala sa ovim, da nju isto ne zaboravite? Druga liga vam je, to je moje mišljenje, ja sam možda malo već dosadan ljudima. I sad za mene izlaz iz ovoga jedino moguć pravi izlaz i to za razvoj hrvatskog nogometa. Da se konačno te druge momčadi maknu van i da se, mi imamo opet ponovo prije 3 godine, ovo što sam rekao na početku, donijeli smo odluku u 6. mjesecu da u 8. mjesecu počne juniorska liga ponovo na nivou Hrvatske. To je istina. Znači nismo godinu dana unaprijed donijeli odluku. Znači nego 2 mjeseca prije. Tako je. Ali nema veze. Imamo, znači, juniori na nivou Hrvatske. Naši prvoligaši igraju svi na nivou Hrvatske. Mm-hmm. Pa objasnite mi zašto ne bi mogli staviti mlade momčadi na nivou Hrvatske. Znači, juniori nam tako ulaze u tu mladu momčad. 2003. godine kad sam ja uz pomoć svih predsjednika klubova i direktora i trenera tako dalje napravio Ligu mladih momčadi na Zagrebačkoj regiji, da se tako izrazim, onda smo kadete, cijelu momčad kadeta Dinama, cijela momčad kadeta Dinama je bila u mladoj momčadi. Čorluka i Lončarića i tako dalje, da sad ne nabrajam. Bili su u mladoj momčadi. I mlada momčad je poligon, nije momčad za natjecanje, nego poligon za napredak mladih igrača najtalentiranijih. I ja ne vidim razloga da ne ide mlada momčad zajedno sa seniorima, Dinamo ide u Split igrat, da ne ide mlada momčad zajedno sa seniorima igrati u Split. Ja to je nekad bilo. Ima 36 kola. Da. Pa to je ponta priča. Znate koliko je to igrača? Da. Pa to vam je 200 igrača u 10 naših prvoligaša. To je 200 igrača talentirani. To nam je sukus svega toga. A naša liga juniorska, oprostite, prije 2 godine kad je ušla ponovno na nivo Hrvatska, imala 11 kola. 11 kola najbolje juniori Hrvatske. Pa razmišljate li, Gorane, vi o ovome? Slažemo se mi, ja se sa gospodinom Ilijom slažem u svim tim stvarima. Samo je pitanje nekakvih realnih stvari kao što gospodin Ilija kaže. Znači, ovo što je nastao prijedlog, sad govorimo konkretno o toj trećoj lizi, znači to je prijedlog projekta. Znači, u projekt trebaš nešto uložiti da bi se on ostvario. On realno po financijskim pokazateljima sad nije ostvariv. Međutim, to je jedan projekt, znači, gdje se treba razgovarati, kao što sam rekao, i sa lokalnim samoupravima, sa ljudima u HNS-u, znači, koliko se može uložiti jedan projekt. Gospodin Ili je u pravu. Međutim, opet ću ja reći neko svoje drugo mišljenje, a to je što se tiče ovih B ekipa. Osijeka, Dinama i Hajduka. Znači, ono što je činjenično pokazano sad, znači da određeni broj igrača je počeo participirati konačno u prvim ekipama. Znači, što do sada nije bio slučaj. Nije to najidealnija stvar, možda bi bilo najidealnije ovo što rekao gospodin Ilija. Na postojeće stanje smatram i osobno smatram da bi bio preslab podržaj trenutno da B ekipe Dinama, Osijeka, Hajduka igraju treću ligu. Govorim trenutno. Uh-huh. Možda u budućnosti kada bi ta treća liga zaživjela, možda ste vi prenaglašeno rekli da je to profi liga. Poluprofi liga, da, apsolutno. Znači, možda treći rang. Možda bi u takvoj jednoj lizi bio podražaj i onda bi bila, ne bi bio problem druge lige. Šta je posao zapravo u hrvatskom nogometu najvažniji?
Najmanje važan je posao sa reprezentativcima sadašnjim i budućim. Zašto? Sadašnji su već vani, davno, a budući će vrlo brzo biti vani. Znači, reprezentativac koji još nije ni u A reprezentaciji, otići će van i tek će onda postati reprezentativac, mm-hmm. eventualno. Znači, nama ostaje rad sa igračima takozvane, ajde da ne vređam, nemam namjeru, ali ne mogu drugačije se izraditi, druge klase. Mm-hmm. Znači, talentirani igrači koji zaostaju nečemu u fizici, u taktičkom shvaćanju itd. Treba im još vremena. Da. I šta mi radimo u vezi toga? Znači, to je naš, 90% naš posao je to. Su ti momci. Ne najtalentiranija djeca. Da, oni će sami po sebi. Najtalentiranija djeca, to će svako prepoznati. Jasne. Onaj koji nije trener i koji je trener itd. Uh-huh. Ne oni, nego oni koji nisu najtalentiraniji. Uh-huh. Ja? Zato ja govorim ovim mladim momčadima da ne samo Dinamo, Hajduk i Osijek koji to žele da imaju druge momčade, nego svi prvoligaši da dovedu tu drugu djecu, da dovedu na nivo najvećeg ranga u hrvatskom nogometu, sudare sa najkvalitetnijom djecom i da na tome napreduju. Za kraj ja vas moram pitati jedna isto aktualna tema koju nismo u uvodnom prilogu spomenuli, ali ne možemo se ne spomenuti jednog od osvajača prvenstva Hrvatske, riječ je o NK Zagrebu. Ivice, ovo je tvoj par minuta. Klub koji je bio ponos jedinka Zagreba, pravi purgerski klub, otišao je u četvrti rang natjecanja isključivo zbog lošeg vođenja Dražena Medića, nemamo se tu šta lagati. Je li taj klub gotov? Pa je, nažalost, ja mislim da je tako. Stvarno, imam taj klub imam u srcu i čak sam mislio jednog dana da kad ću se vraćati, da ću se vratiti tamo, završiti karijeru i onako, ali, nažalost, od gušta odigrati, baš od gušta odigrati, ali stvarno to je otišlo dok sam ja još bio u Hrvatskoj, čak i u Dinamu. Znači, već kad sam otišao u Zagrebu, u zadnju godinu je krenulo nešto, znači tamo 2009. na 10. da ne štima. Ali još uvijek, ajde, bili su prvoligaši, ali gospodin Dražen Menić, mogu ga slobodno imenovati, je već tada mislio da je, ne znam, sve moguć, petljo se gdje mu nije mjesto. Doveo taj klub. Svako ima pravo na grešku, ali on i dalje ne želi priznati. Ja sam se to, mogu reći, ja sam se nedavno sukobio s njim. Kad mi je sin igrao baš utakmicu, sukobio, porečkali. Da, jer on i dalje je uvjeren da, čak mi je rekao, ja kažem, dobro, evo, da citiram, znači, na početku razgovora ja sam rekao, predsjedniče, dobro, ne, ja sam za tebe Dado. Aha. Da bi, dok bi se došli sukobili na kraju, da sam rekao, dobro, Dado, stvarno, nisam ja za tebe Dado. Znači, to je uglavnom, kad sam rekao, pa Dado, mislim, došli ste do toga da se borite za opstanak u trećoj ligi, kažeš ti da je ispravno. I on kaže, pa šta ti misliš, da ne mogu riješiti suce da bi ostao u trećoj ligi? Pa znači, ako je dotle došlo da se moraš na taj način boriti za opstanak u trećoj ligi, mislim... Naravno da vas boli ova situacija, znači, to je naša vrlo strateški važna točka. Međutim, mislim da grad Zagreb, uprava, čelni ljudi koji su i postavili određene gospodine na to mjesto, su zakasnili davno već u reakciji koja je trebala biti davno već. Gospodo, hvala lijepa na razgovoru. Jesmo malo proširili temu i neka smo proširili, dobili smo dašak malo i Poljske i malo ovo našeg inozemstva. Zagrebačkom nogometnom savezu želimo puno, puno mudrih misli i pametnog kormilarenja predsjednika Tomislava Svetine. Ivice, mi se družimo isto tako dobrih procjena igrača i plasmana naših igrača na tržište, a sve u svrhu novih reprezentativnih uspjeha. Ilija, puno dobrih misli i neka nam iz Haška izađe nekakav igrač vrlo brzo koji će biti za ponos i diku zagrebačkih i hrvatskih klubova. Hvala lijepa, idemo dalje, ali zaista sad kratki predah jer ovo je vrijeme za reklame, ali onda nastavljamo opet u turbo ritmu. Ovo je Tromso, Norveška, gdje polarna noć traje približno 2 mjeseca. A ovo je obitelj Larsen u njihovoj Opel Astri. Vraćaju se kući nakon popodnevne kupovine. 15 je sati i potpuni mrak. Hvala ti, Tromso, što si omogućio našim naprednim LED Matrix svjetlima da zabljesnu punim sjajem. Opel Astra. Opel. Rođen u Njemačkoj, stvoren za sve. Iskoristite proljetne uštede na svim modelima i 0% kamate. Mm-hmm.
Pozivamo vas u novootvoreni KTC Trgovački centar u Karlovcu. Uz bogatu ponudu u supermarketu, sve za poljoprivredu potražite u širokoj paleti proizvoda u KTC Poljoljekarni. Uživajte u velikom izboru toplih jela, a la carte ponudi ili cateringu našeg restorana koji je kapacitetom do 400 sjedećih mjesta pogodan za organizaciju svadbenih i drugih svečanosti. Kako bi naša usluga bila potpuna, za vas je tu i suvremena benzinska postaja. Posjetite nas na adresi Senjska 118 na Švarči i uvjerite se u široki asortiman i povoljne cijene. Vaš KTC. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Aspira, priča vašeg uspjeha. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Više od struje. Mi smo generacija C i evo u što vjerujemo. Hoćemo na vi ili na ti? Ajmo na C. Slobodni od predrasuda, govorimo sve jezike, ne sramimo se osjećaja, kažemo nedostaješ, oprosti, volim te i ja tebe. Dijelimo radost, slavimo mladost, osmi se osježava, duh se a život osježava. Se dijeli. Ajmo na C. CD Vita, opus generacije C. Ostajemo još malo kod nogometa, a najintrigantnija i najzanimljivija utakmica cijelog vikenda bila je ona između Varaždina i Šibenika. A tko je slavio, pogledajte u nastavku. Dugo, stvarno dugo nismo tako nogometno uživali u utakmici druge hrvatske nogometne lige kao ovoj subotnjoj između Varaždina i Šibenika u okviru 25. kola, u kome smo dobili prvaka i novog člana prve hrvatske nogometne lige. To je ekipa Varaždina, koja je slomila Šibenik rezultatom 3-1 i više nego zasluženo novi je član elite. Nekoliko detalja je odlučilo utakmicu. Prvo, apsolutni kralj ovog ranga natjecanja Leon Benko sa dva svoja gola i nevjerojatnom energijom tijekom utakmice. Zatim nekonzistentni Šibenčani u trenucima kada su možda imali detalje utakmice u svojim rukama. I navijači. Sjajna podrška s tribina Varaždincima bila je adut više pun stadion Anđelka Herjavca. Uglavnom, nakon početne dobre prezentacije gostiju i postavljanja na terenu upravo onako kako treba za dobar rezultat, a podsjećamo Šibenčanima je igrala samo pobjeda iz ovog susreta, Varaždin se oko 30. minute probudio. Budio se Leon Benko, koji nekoliko puta prvo sjajno pokušava prema vratima u ovoj utakmici bez obzira na tri primljena gola odličnog Nediljka Labrovića. U 38. minuti načinju se mreže. Jednu ubačenu loptu Perkovića sjajno je prihvatio agilni glavica kojeg ruši Blajić. 11 metara mirno pretvara u pogodak Benko za ogromno slavlje na tribinama. Do kraja poluvremena Varaždin je nastavio pritiskati, ali rezultat je ostao identičan. U drugom dijelu još se publika koju je opasno napala kiša nije se stigla s okrepe vratiti. Davor Kukec je majstorski ubacio s lijeve strane za Šibenik, za princa Obenga, koji matira vatara Varaždina i vraća Šibenčane u igru u utakmici za veliko slavlje gostujući navijača. Nakon toga obrnuta psihologija. Umjesto da Šibenik nastavi s pozitivom koja ga je okružila, Benko s druge strane opet prijeti, a onda u 61. minuti glavica majstorski poentira za ponovno vodstvo Varaždinaca 2-1. Ključni trenutak dogodio se 9 minuta poslije, kada je zbog drugog žutog kartona iz igre morao Šibenčanin Karlo Bilić. Ipak prvu priliku kreirali su Šibenčani opet preko princa, ali apsolutni kralj večeri Leon Benko, mesijevski slobodnjaka u 77. minuti para mrežu Šibenčana za 3-1 Varaždina. E tada je priči bio kraj. Branko Karačić ispisao je sa svojim igračima najljepšu sportsku priču Varaždina nakon 8 godina. Slavlje na tribinama, s druge strane pak tuga s juga. Šibenik će u kvalifikacije s pretposljednjim članom našeg elitnog razreda,
A evo vam malo izjava velikog broja zanimljivih lica ovoga vikenda u Varaždinu. Velika stvar! Pa sigurno da velika stvar. Svaki čas momcima nakon 7 godina vratiti se u prvu ligu i cijelu sezonu su, tako reći, bili u malo zaostatku za Šibenikom i sigurno nije bilo lako i prvi put su većine građa jako su mladi. Kao pravi domaći, koliko ovo znači Varaždin? Pa mislim da se može vidjeti samo po tribinama koliko znači. Znači da je nogometna fešta, vladala je euforija već danima prije ove utakmice i falilo je gradu i to se vidi na ljudima i bile su pune tribine. Čak evo, istočna tribina bila puna, to se rijetko dogodi. Pa evo, nakon 4-5 godina upornog ponavljanja ćemo se vratiti, konačno došao taj dan. Sretan sam, jer sam ja jedan dio toga bio. Evo, dječki su super odradili utakmicu, stvarno smo nadigrali Šibenik kao u svim elementima igre. Branko! Poljubi. Čestitke, najbolji kad je najpotrebnije bilo. Pa dobro, mislim da smo pokazali u ovoj odlučujućoj utakmici da najkvalitetnije proljeće smo demonstrirali u ovoj najbitnijoj utakmici. Je li ovo jedna od najvećih pobjeda tvojih? Pa dobro. Bilo ih je, ali je li jedna? Sigurno da sam ja izuzetno sretan. Zašto su me doveli? Da sam to ostvario. Uprava je vjerovala u mene, ja sam vjerovao u njih. Vjerovao sam u igrače od prvog dana, a pogotovo od prvoga dana priprema u proljetnom dijelu prvenstva. Vjerovali smo da će doći ovaj trenutak. I tko može platiti ovaj trenutak? Najvažnije, Sport Nedjeljom je vjerovao u tebe. Čestitke, prijatelji! Živjeli smo čitavu sezonu za tu prvu ligu i hvala Bogu na ovakav način smo ušli. Hvala ti lijepo, evo kratko. Boro, pa dojam ovako sa strane da su danas Varaždinci bili bolji. Veći dio utakmice, prvo poluvrijeme, otvaranje prvog poluvremena. Znači jedna prva polovica cijelog prvog poluvremena 25-30 minuta, mislim da smo mi u smislu taktike, u smislu igre u oba pravca, da smo mi bili po meni puno zrelija momčad. I onda u 30 gola, to nestajete? Ne bih rekao da smo nestali, gol nas je presjekao u tom momentu. Dosta kornera, dosta prekida na strani Varaždina i tu su oni bili najopasniji. Nažalost, gledajte, kad imate u ekipi individualca, genijalca, mogu tako kazati za ovaj nivo nogometa koje mi igrate i Jerteca, onda utakmica završi ovako kako je završila. U svakom slučaju veći dio utakmice bolji, zaslužena pobjeda, želim Varaždinu svu sreću svijeta da se najprije ustabili kao prvoligaš i da nikad više nismo u drugu ligu. Ovo je grad koji zaslužuje prvu ligu, isto kao i Šibenik. Nadam se da će Šibenik uspjeti nekom drugom priliku. Okreće se kvalifikacijama? Imamo još jedno kolo da ćemo razmišljati je li o Istri. Je li ima energije, šta kaže sačionice, su li potomili dečke, je li teško? Gledajte, nezgodno je kad se izgubi ovako, na ovakav način utakmica, dignit ćemo se, daćemo sve osobe pa ćemo pokušati, vjerujem da možemo. Boro, hvala lijepo na razgovor. Hvala vam. Košarkašice Devite plasirali su se u finale doigravanja prvenstva za prvaka Hrvatske zahvaljujući pobjedničkom košu 4 sekunde prije kraja protiv Zadra rezultatom 72-71. CDVitu u finalu čeka Cibona, a finalna serija igra se na 4 pobjede. Kad jedna jako, jako jedna turbulentna sezona koja je bila iz more razloga završi ovako i s ovim auditorijem, jednostavno čestitam igračima. Čestitam upravi kluba koja je radila jedan jako ozbiljan posao. Mislim da Zadar nikad nije financijski bio stabilniji ovih zadnjih 10 godina. I nadam se da će ići samo naprijed. Tega, kažem, za mene je obično sam puno, ajmo reći, mirni, jer mirnije to sve proživljavam. Ali jednostavno danas sam bio vrlo, vrlo emocionalan iz razloga što dosta sebi prebacujem zašto je serija došla do 2-2. Jel? Jednostavno i sam sam u nekim stvarima u prijašnjim utakmicama grešio što se tiče utakmice i što se tiče, ajmo reći, neke taktike, tako da se na kraju svelo na tu majstoricu gdje vidjeli ste i sami. Kažem da sam na drugoj strani, to je za skočić s mosta, jel?
U mojih 5 minuta, odnosno njegovih 5 minuta, pričat ćemo s Marijom Možnikom, osobom koja je obilježila hrvatsku gimnastiku u posljednje vrijeme, osvajačem europskih i svjetskih medalja, uglavnom rođeni pobjednik. Ako želite biti uspješni, ja preporučam da hodate uz njega jer Mario zna pravi put. Mario, dobrodošao. Hvala i pozdrav svim gledateljima. Često se mi družimo kroz emisiju Sport nedjeljom, jel tako? Pa je, evo, kroz moju karijeru smo se često družili. Da, i možemo reći sad u posljednje vrijeme puno lakše je vama gimnastičarima od kada se otvorio centar u Lučkom. Pa je, evo, možemo krenuti s tom temom da smo jako zadovoljni i sretni što konačno Zagreb ima jednu pravu, adekvatnu gimnastičku dvoranu, Zagrebački gimnastički centar koji se otvorio u sportnom centru Lučko. Uh-huh. Jedna dvorana po svim standardima, najvišim standardima, za sportsku gimnastiku i ritmičku gimnastiku i dvorana koju sada mogu koristiti svi klubovi grada Zagreba. Više puta si upozoravao da u Sokolu postaje opasno vježbati, pa tako nisi mogao raditi onaj neki element, pinedu. Pa je, Zagrebačko tjelovježbeno društvo Hrvatski Sokol je moj matični klub koji sam ja krenuo, u kojem sam krenuo trenirati 1993. dosta davno. Dobro da nisi 1893. ko pa ne, tad se još nisam ni rodio. Ja sam se 87. rodio, 93. zakoračio prvi put u gimnastičku dvoranu Hrvatski Sokol u centru grada Zagreba, dvoranu koja je zaista prekrasna, ima povijest, ima dušu, ali nema sve tehničke uvjete za onu razinu rezultata za koju sam i ja, a evo sada je nastavio i Tim Srbić postizati. Prije svega tu se radi o sigurnosti, jer mi nemamo tamo ni sve sprave, nemamo sprave iznad jame sa spužvama, tako da elemente ne možemo usvajati u sigurnim uvjetima, a sada ova nova dvorana sve to ima i puno je jednostavnije svima tamo trenirati, puno sigurnije što je najbitnije. Kad si sad spomenuo Tina Srbića, treba reći da si ti u tabo lijepi put toj mlađoj generaciji. Tin je to jako lijepo prihvatio, pogotovo na preći na toj tvojoj disciplini, kraljevskoj disciplini. Pa ja ne bih istaknuo tu sebe. Ima koliko još, da. Cijela naša, ajmo reći, generacija 86. 7. godišta. Istaknuo bi tu prije svega Filipa Udea koji je 2008. godine osvojio olimpijsku srebrnu medalju, uh-huh, iste te godine osvojio i europsku srebrnu medalju u seniorima. Uh-huh. I te godine iste je Robert Seligman iz Osijeka također osvojio medalju na europskom prvenstvu. Tu je bio i Tomislav Marković i to je bila jedna generacija koja evo je digla malo hrvatsku gimnastiku. Ne malo, jako puno, da. Pa je, digla je dosta visoko. S obzirom da smo osvojili u međuvremenu i europske i svjetske medalje, olimpijske, uh-huh, svjetske kupove i sve što se praktički osvojiti. Da, i definitivno nekako smo probili led i malo je lakše jer sada nas suci prepoznaju. Hrvatska je sad na gimnastičkoj karti svijeta prepoznatljiva i zbog toga što je to ipak na neki način pomalo i subjektivan sport, nemamo tu štoperice mjerenja, uh-huh, nego suci ipak procjenjuju. Ja vjerujem da ipak imaju malo više respekta sada kada dođu ovi naši svjetski prvaci, evropski prvaci poput tebe. Pa i ovi mlađi koji sad dolaze poput Tina Srbića. Jesi ispunio sve želje koje si htio u karijeri? Evropsko zlato, svjetska bronca? Pa da me neko pitao, evo, sa 18 godina kada sam prešao trenera Željka Jamborovića kod trenera Tigran Goričkog, specijalizirao se za disciplinu preću i odlučio probati tu napraviti nešto konkretno, da mi neko rekao da ćemo osvojiti europsko zlato, da će biti treći na svijetu, da će imati svoj element i tako dalje. Moram priznat da ne znam baš da bi mu povjerovao. Znao sam da mogu nešto postići, ali iznenadio sam, ja moram priznati, sam sebe s tim rezultatima i postigao sam, pa rekao bi, i više nego što sam očekivao. A tipičan si gimnastičar, on dosta visok. Je, mogu ja bi playmakera odigrati. Da, za gimnastičara sam definitivno atipičan. Jedan od najviših uz mene, ja koliko znam, još jedan gimnastičar koji je ovako osvajao svjetske medalje, Šatilov iz Izraela, jer ja sam visok 183 cm, 80 kila, a jedan prosječan gimnastičar, čisto za usporedbu, je oko 160 cm i nekih 60 kg. Tako da zaista stršim među gimnastičarima i to je i otegodna olakšavajuća okolnost, otegodna jer greške koje ja radim i što god napravim krivo, puno teže ispraviti, puno više se to vidi kod sudaca.
dok s druge strane prednost je što su amplitude pokreta veće, malo atraktivnije, malo je to drugačije nego kad izvodi neki niži gimnastičar, pa možda je tu uspijem dobiti koju desetinku na opći dojam. Ajmo najaviti, u Osijeku je sljedeći tjedan, jel tako, prvenstvo? Tako Osijek je, žito organizira. Svjetski kup u Osijeku, već tradicionalan, već ih je 10 prošlo, to je jedna organizacija koja je na vrhunskom nivou. Ja koji sam prošao sve turnire svjetskog kupa, mogu zaista reći da se radi o jednom od top 3, ako ne i top 2 organizacijski svjetska kupa u cijelom svijetu. Stvarno je na vrhunskom nivou, dečki to odlično rade. Natjecatelji koji dolaze su vrhunski gimnastičari, a nama iz Hrvatske je to uvijek bio najdraži turnir, jer tu nastupamo pred svojom publikom i evo, možemo pokazati ono što treniramo, što uglavnom izvodimo vani na natjecanjima, sada ovdje u punoj dvorani koja bude puna u Osijeku, pa još jedan put pozivam sve da dođu, znači idući vikend u Osijek, 25. i 26. svibnja su finala. To će biti vjerojatno najzanimljivije, pa evo dođite, podržite opet sve hrvatske gimnastičare. E sad pitanje, hoćeš li se u Osijeku oprostiti od karijere ili u Zagrebu? Pa da, ovaj tjedan je za mene isto dosta zanimljiv iz više razloga. Prvi razlog je da se evo službeno opraštam od sportske karijere koja je krenula, kao što sam rekao, 93. godine. Tako da taj oproštaj će biti i u Zagrebu, u narodnom mom rodnom gradu, ali i u Osijeku od reprezentacije. I mogu evo odmah iskoristiti priliku da pozovem sve ljude 23. svibnja. To će biti na trgu, jel? Na trgu Mada Jelačića. Organizirat ćemo jedan sportski događaj, to će biti košarkaški turnir. Negdje od 17 sati će krenuti pa do 21 sat. Družit ćemo se, biti će i koncert, bit će dobra atmosfera, nešto za pojest, popit. Tako da pozivam sve da dođu i da se podružimo i evo da se oprostim od svoje sportske karijere. Dobro, ona se i dalje nastavlja jer ti treba reći da je Mario vrlo uspješan, da je doktorirao na Kineziološkom fakultetu gdje i predaje, pa si diplomirao na Aspiri sportski menadžment, jel tako? Je sportski menadžment. I uglavnom si sa sportašima cijelo vrijeme? Pa ja sam cijelo vrijeme u sportu. Osim gimnastike, ja volim inače sve sportove, a evo kao što ste rekli, prošle godine sam doktorirao na fakultetu, već 7 godina radim tamo kao profesor na gimnastici sa studentima, a ja sam i jedan od kandidata za ovaj Europski parlament i zanimljivo je to da sam, koliko ja znam, jedini u Hrvatskoj iz područja sporta koji sam kandidat za te izbore, ali i u cijeloj Europi ima možda samo nekoliko kandidata iz sporta, tako da ću evo vidjeti kako ću proći na tim izborima. A nisam ja bez razloga rekao Mario na početku, ako želite biti blizu Marija i ako želite hodati s njim, idite, jer on je predodređen za uspjehe. Pa sad vidjet ćemo kako... Jel to tvoja želja, politika? Pa politika je nešto što sam shvatio da jednostavno određuje kako će se stvari razvijati. Od politike na europskoj razini, nacionalnoj, lokalnoj, to sve utječe pa između ostalog i na sport i na standard, kvalitetu života. Tako da, evo, ovo je neki moj prvi korak da sam se našao na neki način u politici, u političkoj kampanji za ove izbore. Ono što želim u politici raditi je zalagati se za sport, jer mislim da tu ima dosta područja za napredak i da nemamo baš puno politički aktivnih sportaša, a to opet smatram da nije baš dobro. Da iz svih područja društvenog života moramo imati nekoga u tijelima koje odlučuju. Tako da evo, ja sam sad tu dao svoje ime karijere na raspolaganje, vidjet ćemo što će građani reći, pa evo, ako dobijem priliku, svakako sport, mladi ljudi, to je ono područje za koje se ja želim zalagati. Mario, želimo ti puno sreće. Hvala. Kako na ovom sportskom, tako i na ovom drugom planu. A mi idemo dalje, ostaje nam još neke od tema. U proteklih nekoliko, ne samo mojih ovih, nazovimo ih televizijskih kolumni, nego i emisija Sport nedjeljom, govorili smo o upravljanju u hrvatskom sportu. Navešćemo tri pozitivna primjera od strane tri uspješne žene u hrvatskom sportu. Prije 2 dana napunio se drugi rođendan portala Basketball.hr.
Dok snimam ovaj prilog, vlasnica portala Zdenka Zrilić nalazi se u Španjolskoj na košarkaškom Final Fouru. Primjer je to uspješne mlade poslovne žene koje obiteljsku tradiciju baštinjenja košarke i financijski potencijal artikulirala u ambicioznu ideju koja je od zadarskog basketbal turnira u 5 godina učinila najrespektabilniji pripremni prestižni turnir u Europi. Imao sam prilike u 2 navrata gledati spletom okolnosti kako pregovara Zdenka Zrilić. U jedno kišno prije podne u hotelu Esplanada 2016. gledao sam kako Zdenka Zrilić i Željko Vela pregovaraju o prodaji prava, odnosno kupnji prava za zadarski turnir na 5 godina. Kladio bi se u tom trenutku na starog lista Željka Velu, ali nakon 20 minuta na obrostrano zadovoljstvo, ali na kraju ipak sve onako kako je htjela Zdenka, sa posebnim uvjetima izvan ugovora za tursku televiziju zbog Fenerbahčevog gostovanja u Zadru, taj posao bio je završen. Nepune godinu dana kasnije nazočio sam razgovoru jednog od glavnih ljudi Danka Končara i Zdenke Zrilić. Bilo je ponuđeno već tada da jedna kineska momčad, možda čak potencijalna reprezentacija na putu prema Europi iz Kine, sudjeluje na zadarskom turniru. Zdenka Zrilić prepoznala je da se kupuju startne pozicije utjecaja Kineza ne samo u Hrvatskoj kad je sport u pitanju, odgodila kinesko gostovanje i dovela najbolje godinu dana kasnije. Nakon prvog pojavljivanja u javnosti Vlatke Peras, predsjednice uprave Dinama, koji se dogodio u petak poslije podne na otvaranju Dinamovog fan shopa, jasno je da Dinamo nema samo predsjednicu uprave, nego i novog lidera. Kada je Vlatka Peras početkom proljeća ove godine imenovana za predsjednicu uprave, mnogi su pitali zašto ona. Nakon njenih prvih poteza jasno je da je Vlatka Peras, predsjednica uprave Dinama, trebala biti i prije nego što su to postali Igor Kođoman i Tomislav Svetina. Treća dama koju ćemo danas spomenuti je direktorica Odbojkaškog saveza Valentina Biflin, koja se, nakon što je u odbojci pekla zanat iz ljubavi prema tom sportu, vratila u Odbojkaški savez, nakon što je punih 10 godina bila članica glavne uprave CIOS grupe Petra Pripuza. Primijenila je znanja toga u odbojci. Jedan od rezultata njenog uspješnog konkretnog pregovaranja je nastup Hrvatske ženske odbojkaške reprezentacije na najjačem neslužbenom reprezentativnom turniru u Europi, gdje će Hrvatice u kolovozu ove godine u Turskoj igrati sa Turskom, Srbijom i Italijom. Već standardno u ovo doba godine održava se otvoreno prvenstvo grada Zagreba u kajak kanu na mirnim vodama i ovoga puta 18. po redu međunarodna memorijalna utrka Matija Ljubek na regatnoj stazi Zagrebačkog Jeruna. Nešto slabiji odaziv nije pokvario sjajnu utrku, a kako je bilo čućemo od pobjednika utrke i Nikice Ljubeka koji održava ovu tradiciju. Odaziv ove godine nešto malo manji, sve iz razloga zato što mi već godinama mučimo. Imamo taj problem da upravo sa tim datumom, to su datumi kada su svi svjetski kupovi, kad su sve kontrole, pogotovo što je ovo olimpijska godina, sve zemlje velike poput Mađara, Njemaca rade kontrole u 5. mjesecu, tako da imamo malo problem dovesti kvalitetnije sportaše, naročito u ovoj C1, znači memorijalnoj utrci, ali ja se nadam se da ćemo uspjeti riješiti taj problem sa Jarulom o kojem sada ne pričamo puno i da ćemo uspjeti regatu staviti negdje u 6. mjesec i onda sam siguran da ćemo imati 300-400 pa i možda više sportaša. Trenira se 2 puta dnevno, Nikica je trener i Štefo koji je bio drugi, on je isto tu dolazi, tako da imamo malu grupicu pa se lakše radi odmah kad nas je više. Inače, mimo ovog jarunskog međunarodne regate, kakva je situacija, gdje se natječete? Pa sada, znači, prvi, drugi, šesti je svjetski kup u Duisburgu u Njemačkoj, zatim je u 7. evropsko prvenstvo do 23 godine i u 8. mjesecu svjetsko prvenstvo u Segedu, gdje se ujedno uzimaju norme za olimpijadu. Tvoje želje? Ha, nadamo se normi sad, vidjet ćemo dalje. Moram biti zadovoljan utrkom, mi smo sebi već postavili već prošle godine neke ciljeve. Naši ciljevi su najviše vremenski,
da smo mi ipak sport koji se štopa. Teško vi možete sad reći da li ćete biti peti, šesti ili osmi na svjetskom prvenstvu. Bio nam je cilj da idemo negdje oko 4-2, 4-3 u ovo vrijeme. Evo Bruno išao ovdje 3.58 sa vjetrom u leđa, mada on ima dosta problema sa vesanjem s vjetrom leđa, on je puno bolji kad je vjetar u prsa ili kad je mirno, tako da sam jako zadovoljan. Također moram uzeti u obzir da idemo iz punog treninga, imamo 2 tjedna do svjetskog kupa i zapravo finiširanje forme za svjetski kup. I sad kad govoriš i tim rezultatima, usporedbi sa nekakvim svjetskim vrhom, gdje smo? Pa ovo su sad već, kada se spustite ispod nekih 4-2, 4-3, kad to možete držati u nekom kontinuitetu, to su već ono vrhunski rezultati s kojima možete zapravo razmišljati o nekom daljnjem kontinuitetu i ispuštanju tog vremena na neka, na recimo neke pozicije među prvih 5, 6 ili 8 u svijetu. Da, trenutno nam je cilj da budemo što bliže olimpijskoj normi, odnosno da uđemo na seniorskom u finale, mada do nekog prvih 3-4 u B finalu bi nas jako zadovoljilo. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na 2 etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje uz tamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Akvavive, Krapinske Toplice. Nakon ove sve obuhvatne nogometne teme imamo još jednu temu, ali ne manje bitnu. U studiju nam se pridružio Bojan Nasteski, vlasnik ustanove Medeor, koja liječi ne samo sportaše, nego i nas u sportu nedjeljom. Bojane, dobro nam došli. Dobar dan. O čemu ćemo danas pričati? O jednoj temi koja pogađa velik broj populacije ozljeda. Tako je. To je lumbušijalgija, znači jedna problematika koja je široko prisutna, počevši od recimo već 20. godine pa sve do kasnih godina života. Pogađa nas vezano uz, već od malena se dižemo, kako bi se reklo, na noge i cijelo vrijeme nam je težina na kralježnici, pa tako je opterećenje na tom lumbalnom dijelu veliko. Sukladno lošim posturalnim odnosima, sukladno vježbanju, sukladno raznim fizičkim agencijama i fizičkim utjecaju na lumbalnu kralježnicu,
može doći do razno raznih problema, pa tako i može doći do lumbosijalgije. To pričamo o lumbosijalgiji, ali imamo i bolest koja se zove lumbago. Koja je razlika između te dvije? Pa da, lumbago i lumbosijalgija je razlika u tome što lumbago je u principu bol lokaliziran isključivo na tom lumbalnom slabinskom dijelu kralježnice, a lumbosijalgija je bol koja ide od lumbalne kralježnice i ide sve, referira se dole prema, može ići samo do stražnice, može ići u nogu, koljeno, pa sve dolje do prstnih nožica. Kako nastaje i koji su najključniji simptomi? Pa lumbago najčešće nastaje zbog problematike diska, to jest promjene u disku. Zbog disk jednostavno izađe van, onako napravi se kao neki balon, pritisne se na živac, korijen živca i dolazi ali, do... Ali zbog čega izađe disk van? To je dobro pitanje, čega? Da. Upravo zbog onog što sam malo prije rekao. Velika opterećenja na kralježnici, velike sile na kralježnici dovode upravo do toga da jedan dio diska, najčešće je to stražnji dio diska, baš upravo zbog toga što se puno saginjemo prema napred. Ako se puno saginjemo prema napred, onda će prednji dio se sabijat i gurat će interdiskalni materijal prema nazad i onda obično je to ili desna strana ili lijeva strana. Gotovo nikad nisu obje strane istovremeno problematične. Koji su simptomi? Simptomi su lokalna bol, bol koja se može referirati prema tom jednom ekstremitetu donjem, znači ili lijeva ili desna strana, a može ići već od glutalne muskulature pa sve dolje do prstiju. Jel to sad pričamo o lumbagu ili lumbosijalgiji? O lumbosijalgiji. Lumbago je u principu lokaliziran bol isključivo. A lumbosijalgija je povezana sa živcem i šijadikusom. Tako je, upravo to. I on referira se upravo na taj način da se stvara bol, može se stvarati slabost u toj nozi, može se stvarati trnjenje, mravinjanje i tako neki simptomi slični. Koju populaciju pogađa ili pogađa apsolutno sve? Pa u principu više pogađa stariju populaciju. Mm-hmm. Zašto? Upravo zbog toga što dok ste mladi, i ako imate loše posturalne odnose, tijelo još to može nekako kompenzirati. Kasnije više kompenzacija nema, ne postoje, jel? Jednostavno poslije tog određenog vremena dolazi do doslovno do izlaska tog diska. Ne mora samo disk biti, da se odmah razumijemo, ne mora samo disk biti uzrok, ali on je dosta često uzrok tome. I velim, negdje već od 30. godine, ako nije to sportaš u igri ili ako nema neku traumu, pa ljudi negdje od 30. godine pa nadalje poboljevaju od te bolesti. Ali već kad se kompenzira, ozljeda je već tad prisutna? Definitivno. Kompenzacija u tijelu je jedna od normalnih stvari u principu. Kada imamo lumbosijalgiju, šta se dešava u smislu kompenzacije? Imamo pritisak na to jedno strano i tijelo jednostavno bježe. Ako je to desna strana, radimo taj shift, tako, i onda jednostavno dobivamo i takozvanu skoliozu, koja se zove u stvari antalgična, zato što bježimo od boli. Ali onda je već to teže i tad otkriti? Tak se tek, ne, nije. Tad baš možemo otkriti. Evo je na primjeru pregleda. Nisam mislila kad se već tijelo šifta, nego kad tijelo već samo kompenzira ozljedu. Pa neke stvari već da. Već nema ni bolova, već je počelo. Da, ako nema, točno. Ako nema, to je to, ali recimo tu postoje sistematski pregledi. U sistematskim pregledima, zato evo sportaši i mali ovdje sigurno idu na te sistematske preglede i liječnici ih pregledavaju upravo i to gledaju, te promjene u posturi koje mogu ukazivati na neku problematiku. Koji su načini liječenja? Evo ovako, znači prvo i osnovno je spriječiti. Mm-hmm. Sad pričam dodošle o prevenciji, je ona vrlo, vrlo kako bitna. Kako spriječiti? Evo. Spriječiti vježbanjem, pravilnim posturalnim odnosima, kvalitetnom stolicom na kojoj sjedimo, kvalitetnim ulošcima koje bi bilo dobro nositi ukoliko su pali ovi svodovi, zato što oni također mogu utjecati znači, na to. Znači sve počinje od stopala, to smo već jednom je. Prijašnjim emisijama pričali. Puno toga počinje od stopala, tako je. Znači pravilni odnosi, kad kažem, onda i u smislu stajanja i u smislu sjedenja, ali na kraju kraja tu vam je i spavanje. Kod ljudi koji recimo spavaju u svim pozicijama, ukoliko ne postoji neka problematika zašto netko ne bi spavao recimo na trbuhu, jako je bitno velimo kretati se u svim pozicijama kako bi spriječili i kako bi si pomogli kod problematike lumbosijalgije. Liječenje samo je usmjereno ka jačanju određene muskulature, dobre pokretljivosti. Često ljudi koji imaju tu problematiku imaju rigidan, tvrd lumbalni dio sa napetosti mišića postranično. Jednostavno
još je dodatno se ne žele kretati i onda ta problematika, ukoliko se ne liječi, samo se pogoršava i pogoršava. Šta mi radimo u fizikalnoj terapiji? Mi otpuštamo te mišiće, istežemo te mišiće, djelujemo ciljano na taj disk, ukoliko je naravno on primarni uzrok, pokušavamo napraviti prostornost između tih struktura, ali evo, prostornost je neki put teško napraviti ukoliko imamo kako bi se reklo, rušenje ovih kralježaka, ali kod ljudi koji su jako stari, koji imaju osteoporozu, može se suziti taj prostor, tu tada disk nije sam po sebi problematičan, e tu je već malo teža problematika. Daljnja fizikalna terapija, osim ovog što sam rekao, kineziterapija, odnosno vježbanje, je usmjereno na elektroterapiju, dajemo struje za poboljšanje cirkulacije, za smanjivanje boli, dajemo struju za bolju provodljivost živaca, za samopuštanje. To sve ide u fizikalnu i manualnu terapiju, to se spada pod to. Ovo je bila sad elektroterapija, a manuelna je izuzetno bitna. Ovdje dao bi naglasak na nju, jer s manualnom terapijom dajemo jedan obol u samoj terapiji puno veći, po mom mišljenju, od same fizikalne terapije. I to se sve nudi u ustanovi Medeor. Stručan tim je tamo, nećete pogriješiti ako odete. Još jedno pitanje, koliko je to česta ozljeda u sportu? Pa vrlo česta, naročito kod asimetričnih sportova, tipa tenisa recimo. Upravo zato što su sile tu sam. Sile su tako, znači uvijek u principu je jedna ruka dominantna. Znamo da imamo i dvoručni, jednoručni udarac i tako dalje, međutim u principu uvijek jedan dio tijela jači u tom trenutku i onda automatski se i strukture, mišići se vežu za kost. Čim se vežu za kost, automatski ta strana može povlačiti i stvarati opet jednu asimetriju u tom dijelu. E šta je onda bitno napraviti? Što? Napraviti simetričnost što se tiče jačine. Znači, ako je ova jača, ako je neko desnoruki igrač, treba i lijevu stranu dobro jačati i dobro istegnuti lijevu stranu i desnu stranu dobro istegnuti. Tako da bi se ujednačile sile i snaga. Hvala ti Bojane, hvala na ovom razgovoru. Dragi gledatelji, čuli ste sve kako spriječiti, kako liječiti, a mi nastavljamo dalje sa emisijom. Nogometaši Varaždina plasirali su se u prvu ligu. Oni su u pretposljednjem kolu pobijedili direktne konkurente Šibenik s 3-1 i tako nakon 8 godina osigurali povratak u elitno natjecanje. Od ostalih rezultata prve lige izdvajamo pobjedu Osijeka nad Rijekom 2-1, Dinama nad Interom 3-2 i Rijeke nad Lokomotivom 1-0. Košarkašice Devite plasirali su se u finale doigravanja prvenstva Hrvatske kroz dramatičnu završnicu. U petoj utakmici na Višnjiku bili su bolji od Zadra 72-71, koše Pulena u posljednjim sekundama. Rukometaši PPD Zagreba svladali su Nekse 33-31 u polufinalu Hrvatskog kupa. Oni će u svojem ukupno 27. finalu igrati protiv Dubrave. U Vaterpolskoj ligi prvaka Jug je pobjedio Spandau te potvrdio prvu poziciju u grupi, a za prolazak u polufinale treba će pobijediti Ferencvaroš. Za razliku od Juga, na Mladosti je izgubila od Hanovera te zauzela 7. poziciju grupe koja nije bila dovoljna za prolazak dalje. Emil Milihram 6. puta postoji prvak Europe u kanu na divljim vodama u disciplini C1 Klasik u slovenskom Bovcu, odnosno na zahtjevnoj rijeci Soči. U prijateljskoj utakmici reprezentacija Hrvatske odbojkaši ponovno su bili bolji od Austrije 3-1, a sve u sklopu priprema za Zlatnu ligu koja će se igrati u Varaždinu. A Tomislav Pucar nije se uspio plasirati u finale jakog stolnoteniskog turnira Zagreb Open, zaustavio ga je Šveđanin Carlsen rezultatom 4-1. I evo šećer na kraju naše današnje emisije, nogometaši Hrvatskog dragovoljca, sa mnom je Damir, možete predstaviti ekipu. Evo, ovo je generacija 2007. godišta, oni su inače ulazni mlađi pioniri, takmiče se u Zagrebačkoj lizi i ide im relativno dobro. Znači dobro se radi na Sigetu. Je. Imali ste sad nedavno neki turnir u Medulinu, kako su dečki to odradili? Odlično su odradili, borili smo se do samog kraja za polufinale, imali smo samo jedan poraz od Dinama i ja kao trener moram biti zadovoljan sa ekipom. I mi smo onda zadovoljni. Čeka vas još nešto ovih dana? Da, ja pozivam sve koji mogu doći da dođu na naš turnir u Siget, mlađi pionira koji je sljedeći tjedan, znači petak, subota i nedjelja, gdje dolaze najbolje ekipe pionira iz Hrvatske. Koliko sati? Znači, nije prerano. Turnir se održava 3 dana.
Završnica je u nedjelju oko podne i imat će stvarno ljudi koji dođu, imat će stvarno vidjeti budućnost hrvatskog nogometa. Mi želimo dečkima svu sreću. Ja imam ovdje poklon za ekipu od našeg partnera CDVite. Podijelite to slobodno dečkima. To bi bilo sve od nas, poštovani gledatelji. Budite tu s nama za tjedan dana u isto vrijeme na istom mjestu. A gdje drugdje nego na Sportskoj televiziji.